svjetski glumac Dolph Lundgren prije i poslije. Postoji mnogo zanimljivih činjenica o politici. Majka glumca Dolph Lundgrena uvijek je bila njegova najveća podrška. Rođen je 3. studenog 1957. godine u Stokholmu i odrastao u jednostavnoj obitelji s umjerenim financijskim primanjima. Kada je bio dijete, budući glumac nije bio u dobrom zdravlju, bio je fizički slab i često se borio s kroničnim bolestima. Ipak se nije predao ni u najtežim okolnostima. Naprotiv, upravo si te teške situacije koristio kao poticaj da postaneš jak fizički i mentalno. Gdje je on počeo ići u teretanu? I prakticirao borilačke vještine, kao i radio kao čuvar u noćnom klubu, gdje ga je jednom posjetila umjetnica. Poznata američka glazbenica Janis Jones, koja ga je profesionalno angažirala kao njezinog osobnog čuvara. Tako je Dolph Lundgren, talentirani pjevač, odlučno otišao u New York i ubrzo započela je bliska veza. Prevedeno od strane Nancy Kankar u Americi, Dolph je tijekom svog dugoročnog boravka upoznao mnoge slavne osobe, koji su mu savjetovali da isproba sebe kao filmskog glumca i odatle je počeo njegov uspon.